U 150. hrvatskoj kronici BiH pogledajte. S hodočasnicima preko Brda i Dolova do Gospe od Olova. Prvi put u Tomislavgradu 4 časne sestre položile zavjete. Spomenik gastarbajteru, spomenik dobrim ljudima i obiteljima. Pljuštali rekordi na 6. polumaratonu Kupres Šujica. Poštovani gledatelji, dobro jutro. Tjedan iza nas bio je u znaku obilježavanja blagdana uznesenja Blažene Djevice Marije, u narodu poznatog i kao Gospojina. Jedno od najstarijih gospinih svetišta u BiH je Olovo. U pohode Gospi Olovskoj uz hodočasnike iz Čemerna, Kraljeve Sutjeske i Tuzle krenula je ekipa HRT-a. Ovo je nova katolička crkva Svetog Ilije proroka u Čemernu, uz cestu Sarajevo-Tuzla. Svake godine u oči blagdana Velike Gospe Hrvati iz Čemerna hodočaste Olovskoj Gospi, jednome od najstarijih marijanskih svetišta ne samo u Bosni nego i šire. U pravilu idu u sačuvanim narodnim nošnjama pješice bosi. Putuju poznatim stazama uz molitvu Gospi. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, ti jesi među ženama blagoslovljena, blagoslovljen plod utrove tvoje, Isus. Prvo svrate do velikog obeliska u Bakićima, kultnog spomenika usred borove šume o kojem se ispredaju legende. Kad je bila misa, đavo se je kladio sa svećenikom da će on donije sa mora prije kamen, nek što će on misu izgovoriti. E onda se oni okladili i đavo odšao, a onaj... Svećenik počeo govoriti misu, a baba sadnu crkve reci, kaže, Šinko, samo prvu i zadnju reci, privarćete đavu. I tako i bilo, kaže, i kad je svećenik rekao zadnju riječ, onda kaže, đavo donio kamen, bacio i crko i matno repom i ostala uvala kraj kamena. Drugi tvrde da je obelisk iz 14. stoljeća nastao je u spomen na ranjavanje bosanskog kralja Tvrtka II. Kotromanića u lovu na tom mjestu. Po predaji ozlijedila ga je divlja svinja, a prizor je istaknut na obelisku. Nakon obilaska obeliska, hodočasnici kreću prema ostacima kamene crkve Svetog Roka u Bakićima. Sudeći prema debelim zidovima, crkva je izgledala monumentalno. Tu pristižu i hodočasnici iz Vareša, te se nakon kratke molitve i odmora upućuju prema Olovu, a ondje nas čeka neobičan prizor. Prvo se oglasi ezan s minareta džamije, koje muslimanske vjernike poziva na molitvu, a onda zazvone zvona s Gospine crkve u Olovu. Moja djeca kad izađu iz kuće, odmah gore ugledaju crkvu. To je nešto što Bosni, Olovu nije strano, nešto što Bosna i Hercegovina, pa i ovdašnje Olovo i baštini, i sa zadovoljstvom kako slušamo riječi ezana koji nas poziva na molitvu, isto tako slušamo sa zadovoljstvom i crkvena zvona koja pozivaju na molitvu, na suživot i na dobrobit ovih ljudi. U tome je duh i posebnost Olova. Muslimanski vjernici poštuju Gospino svetište, od pamtivijeka primaju svoje domove katoličke hodočasnike. Dešavalo se da smo mi, kada je Velika Gospa, kupili sijeno na Bakićima, a naši hodočasnici su znali gdje nama ključ stoji ispod daske pred vratima, oni bi uđi u kuću, naloži vatru i stavi kafu kad mi dođemo s njim i da svi skupa popijemo kafu. Tako se onaj uvijek odvijalo. Danas u Olovu živi samo 19 Hrvata. Njihovo osipanje počelo je u Drugom svjetskom ratu, a kulminiralo je u posljednjem ratu. Oni koji su ostali čuvaju Gospino svetište i žive skladno sa susjedima Bošnjacima. Meni je lijepo, ne znam kako kome. Ja ovdje živim od 67. Nisam nikud dana išla, cijeli sam rat ovdje provela, bilo mi lijepo sa komšijama. Mi ne živimo jedni kraj drugi, mi živimo jedni s drugima. I to je budućnost Bosne i Hercegovine. Živjeti jedni s drugima, ne jedni kraj drugi. Nadam se da naše prijateljstvo, evo čujemo sad upravo tužnu vijest, da onaj će privremeno onaj negdje napustiti, mi ćemo opet tražiti da nam se vrati. Da će to prijateljstvo ostati među nama još dugo, dugo, i da se na kraju krajeva nikad neće ne raskinuti.
i da ćemo vezati sa ostalim onaj fratrima ovdje u Olovu. Hodočasnicima iz Čemerna pred Gospinom crkvom u Olovu pridružili su se i hodočasnici iz Kraljeve Sutjeske i Tuzle. U crkvu ulaze klečeći na koljenima i pjevajući prigodne pjesme. Ljube sliku Gospe Olovske i s njom kreću u procesiju oko crkve, a pokraj crnog kamena ostatka stare Gospine crkve pale svijeće i mole Gospu za svoje potrebe. Katarinini roditelji imali su 7 djece, no sva su umrla. Katarina je 8, zdrava i živa i uvjerena da je Gospin dar. I moji su roditelji tu došli, moj otac obišao crkvu koljena i ja sam se rodila 8 i eto sam živa. I eto tako, to je tako bilo. I ko će da ima djece, da mu bude uživa, nek dođe u Olav na zavjet. I svi koji dođu na zavjet svrate i do Gospine vode, koja neprekidno teče iz malog izvora. To smo još slušali od starih muslimana koji su pričali da je crkva napravljena na pećini. U toj pećini da postoji Gospa i da ispod Gospini nogu teče ta voda i zato se zove ta Gospina voda. Voda je uvijek topla, iako je koriste obližnji hotel i bazen, vrelo nikad nije presušilo, jer kako hodočasnici vele, Gospa nikad svoj narod ne ostavlja bez vode, a napuštajući Gospino svetište u Olovu, rado zapjevaju svoje izvorne pjesme ili zaigraju narodno kolo i jedva čekaju kad će opet doći Gospi od Olova. Iz Olova idemo u Tomislavgrad, gdje su prvi put zavjete položile 4 časne sestre iz družbe sestara milosrdnica. U oči blagdana Velike Gospe 4 časne sestre koje pripadaju družbi sestara milosrdnica položile su svečano zavjete. Sestre Antonija i Željka prve zavjete položile su prije 5 godina. Nakon 5 godina kušnje, sad su prema pravilima družbe položile doživotni zavjet. To je vrijeme i pripreme i kušnje, ispitivanja, dakle samog svog poziva. Evo, sad rekli smo točka na amen. Gospodinu sam se posvetila za cijeli svoj život zavjetom čistoće, siromaštva i poslušnosti. Zahvalna sam Bogu za ovaj dan, za dar ustrajnosti i evo, molim Gospodinu milost da me prati do kraja cijelog mog života. Sestra Marija Daniela prvi zavjet položila je prije 3 godine. Pred njom je novi 2-godišnji zavjet. Uz sve obveze koje ima kao časna sestra, pohađa i studij matematike i informatike u Sarajevu. Studij traži dosta i učenja i sve, ali tu je potrebna dobra organizacija i povjerenje u Boga, koji kad se ti trudiš sa svoje strane učiniš što možeš, on to dalje vodi. Sestra Marija Izabela dolazi iz Prnjavora, iz Banja Lučke biskupije. Položila je prvi zavjet na 3 godine. Ja sam učinila svoj prvi korak i molim Gospodina da opravdam svojim životom ovo da koje sam danas izrekla. Euharistiju u prigodi polaganja zavjeta 4 časnih sestara predvodio je vojni ordinari u BiH monsignor Tomo Vukšić. Sa stanovišta života crkve u Bosni i Hercegovini, ovo radosna znak nade, pogotovo u ovo vrijeme kad na mnogo strana po svijetu postoji kriza duhovnih zvanja. Svako novo duhovno zvanje zaista je neka vrsta ne samo nade, nego i osokoljenja onima koji, nadamo se, razmišljaju da li ili ne krenuti tim putem. Sjedište družbe sestara milosrdnica je u Zagrebu. U BiH djeluju u Sarajevu, Derventi, Mostaru, Stocu, Livnu i Tomislavgradu. Još smo u Tomislavgradu, ali sad u prigodi otkrivanja spomenika gastarbajteru. Zahvalnost je to svim ljudima koji su sredinom prošlog stoljeća krenuli na zapad, trbuhom za kruhom, a vraćali se rodnoj grudi ne samo sa zarađenim novcem, nego i kulturom življenja koju su donijeli. Novi autobusni kolodvor u Tomislavgradu sad krasi i kamena skulptura gastarbajtera. Izradio ju je od bračkog kamena hrvatski kipar Petar Jakšić. Meni je lijep dokaz gastarbajter, čovjek koji se vraća nazad u svoj kraj, gdje ga čeka obitelj, to je bila glavna bit moja ideja vodilja. Spomenik gastarbajteru zajedno su otkrili načelnik Tomislavgrada Ivan Bukadin, donator spomenika Marijan Šarić i bivša misica Anica Kovač, koja uvijek rado srati u rodni kraj svojih roditelja.
Ideju za podizanje spomenika gastarbajteru dao je novinar i publicist Petar Miloš. Više nema gastarbajterstva. To je bilo jedno vrijeme, to je to bilo vrijeme kad su ljudi odlazili da bi zaradili i ovdje donijeli. Donosili su, to ću vam kazati šta je to dobra stvar te žrtve. Nisu donosili samo novac. I ove kuće, kaže velike pravo. Donosili su određenu kulturu. Donosili su navike. Spomenik jednom vremenu, spomenik zahvale, prvenstveno zahvale, hvale ljudima koji su na sebi svojstven način u čak i nekad neljudskim uvjetima živjeli da bi nama bilo bolje. Podizanje spomenika gastarbajteru pun je pogodak, jer upravo su gastarbajteri Tomislavgradu donijeli današnji izgled s prekrasnim kućama, uređenim dvorištima i udarili temelje privatnom poduzetništvu. A zahvaljujući mirovinama gastarbajtera, njihovi potomci dobro žive i školuju se. Na blagdan Velike Gospe, Posušje i Široki Brijeg proslavili su i dan općine. Procesijom kroz grad s gospinim kipom i svečanim misama na kojima je bilo više desetaka tisuća ljudi, Širokobriježani su proslavili dan zaštitnice svoga svetišta. U Međugorju se na proslavu Velike Gospe slile kolone hodočasnika iz cijelog svijeta, pohodeći mjesto gospina ukazanja. Mnogi ljudi su istinu radosni postali što su ostali ono stalo, što se izmirili sa sobom, s Bogom, s drugima. Evo to je ta radosna vijest Međugorje. U Posušju su održani drugi Posuški kamendani. Manifestacija posvećena kamenu okupila je umjetnike koji su predstavili svoje radove. Održan je okrugli stol o kamenim potencijalima Hercegovine i Dalmacije. Organizatori se nadaju skorom otvaranju kameno-klesarske škole u Posušju u suradnji s poznatom Bračkom školom. U izdanju Mostarskog napretka i udruge Naše Rakitno iz tiska je izašla monografija Rakitno. Tiskana je u dva dijela na oko čak 1000 stranica. Monografija za Rakitno znači puno. Zato što ona govori, mi smo htjeli kroz monografiju da oživimo naše mrtve, na papiru da ih oživimo, ništa drugo, i da im se zahvalimo što su nas izrodili. Na kraju odlazimo na Šujički polumaraton, na njegovo 6. izdanje. Prošlogodišnja pobjednica Lisa Stublić nije mogla braniti naslov jer je u isto vrijeme nastupala na olimpijskim igrama u Londonu. No na polumaratonu od Kupresa do Šujice padali su rekordi i bez nje. Šesti po redu Šujički polumaraton obilježili su rekordi. Nastupilo je čak 103 trkača iz Hrvatske, Austrije, Australije i BiH. Među njima je bilo i 9 dama. Svi su stigli na cilj. Stazu dugu 21 km i 97 metara svladali su bez većih problema. Pobjednik Srđan Samardžić iz Banja Luke postavio je novi rekord. Stigao je za sat i 9 minuta. Odlično izgledalo. Borio sam svoj lični rekord za 3 minute, a rekord staze ja mislim za 4 ili 5 minuta. Najbrža dama bila je profesorica tjelesnog odgoja Danijela Kuna iz Kupresa. Ukupno je bila 20. Naravno da je bilo naporno, svi smo vjerujem dali sve od sebe, ali vrijeme je išlo na našu ruku, vjetar nam je puhao u leđa, nije bilo prevruće. Trčale su i cijele obitelji. Imoćanin Tomislav Brečić stigao je na cilj 6. Njegovi roditelji također su trčali. Mama Marijana bila je druga dama na cilju, a otac Jerko malo je zaostao. Ja sam živjela cijelom stazom, tu mi je sin, tu mi je muž kojeg sam danas dobila, što mi je iznimno zadovoljstvo, jer je on u sportu 35 godina, ja neki desetak. To je moj osobni uspjeh i tome se veselim. Što vi kažete? A ovo moj osobni poraz nije, nego ja isto čestitam, znači da se kvalitetno radi. Najveći krivac za Šujički polumaraton je zaljubljenik u atletiku Boro Stipić. Kada smo organizirali ovo atletsko događanje, onda smo htjeli u ovim podnebljima gdje je nogomet neprikosnoven, htjeli smo da se osjeti dah i drugih sportova, a kako sam ja vezan za atletiku i sa nekoliko prijatelja smo pokrenuli ovaj polumaraton koji je doživio jedno prekrasno uprizorenje. Znači puno, a znači i za mlade generacije, djeca iz ovog maratona uče i pomalo se vraćaju sportu. Manje su u kafićima.
Trčali su i mladi na 800 metara. Najbrža djevojčica je Marina Mandušić, a dječak Ivan Marković. I oni su nagrađeni na trgu Stjepana Radića usred Šujice, gdje je cijelo selo došlo pozdraviti svoje maratonce i radovati se s njima. Tako smo stigli do kraja naše 150. emisije. Iako smo željeli, nismo stigli na čitlučko druženje svih naraštaja hercegovačkih studenata Riječkog sveučilišta ili Kuprečki festival alternativne glazbe i dobrih vibracija na koje ste nazvali. Doći ćemo drugom zgodom. Gledajte nas i dalje, pišite nam na našu elektroničku adresu bih@hrt.hr i pratite nas na portalu Slika Hrvatske ili na internetskoj stranici hrt.hr. Hvala lijepa na pozornosti i doviđenja.